I pozdrav ljudi moji, dobrodošli na kanal Igi Bro, naše novo druženje na mom kanalu. Kao što vidite i sami ovdje danas imamo jedno zanimljivo testiranje. Dakle, testirat ćemo stare jugoslovenske automobile protiv novih auta koje vidite danas na cesti, ono realno imate i koliko hoćete. Jedan od njih je upravo Passat B8 koji se sada sve više vozi. Imate tu i neke BMW-ove, Porsche Macan, imate tamo Amaroka. Riješio sam samo na random selekciju onako da izrokam neke aute. Naravno nemojte sada da se hvatate za to šta fali od jugoslovenskih automobila, nije važno šta fali već trenutno šta se tu nalazi, to je što je, vidite i sami. Ovo mi je favorit, znači omiljeni, Zastava 101, kao što vidite milicija, prelijepo izgleda, savršeno je napravljen, tako da jedan jak automobil. Zatim tu imamo Jugića, Golfa, vidite vi već sami, ne moram da vam ja mnogo pričam, prelijepi su, ne znam šta bih dodao. I ovo je jedan Fiat koji se baš mnogo vozio, a vidite i Renault, tu četvorku staru i kako su samo napravljeni. Opel Kadet, ubacio sam karavana namjerno, mogo sam i onog drugog, ali eto nema veze, nešto mi se karavan svidio, tako će i on učestvovati. Golf jedinica GTI, naravno nije ih nešto bilo mnogo GTI-eva, ali evo i on je tu. Htio sam da dodam još i fiću i svašta nešto, ali ajde, rekao da ide jedan chill video, bitno je da se dobro zabavimo. Nisam mogao sve da nađem, da ubacim i da sve napravim kako sam zamislio, pa sam onda evo ovako podijelio, čisto da bude onako zabava jedna fina i da se dobro podružimo i da vidimo ko će to da izdrži bolje i duže i više, da li će to biti nova kola ili ova stara jugoslovenska. Pa eto, da damo prednost Zastavi 101 milicija, jugoslovenska zastava koja je krasila drumove, a sad ćemo da vidimo možda da li joj radi sirena. Ne može nešto da se upali, dobro, da vidimo unutrašnjost kako je stanje, a prejako izgleda. Ladno ima i dolje kao što vidite, radio i sve, znači odlično. Moralo bi da ima, ali ne znam na šta joj se pali sirena, ne mogu da provalim. 100% joj radi, samo je pitanje na što se pali. Nema veze, nije važno na šta se pali sirena, važno je da mi se dobro zabavimo ovdje. Kao što vidite imamo još auta koja čekaju svoj red i vidit ćemo kako će to sve ići sa eksplozijama, ko će koliko eksplodirati, da li će biti eksplozija uopšte, kako će se auta polupati, ugruvati. Vidjet ćemo šta nas to čeka, da li ćemo uopšte gledati Coffin Dance pa da neko presudi i da li će to do toga uopšte doći danas, to je sve pod znakom pitanja. Važno je da bude jedna dobra zabava prije svega. Pa hajde da počnemo, prva ide milicija, da vidimo šta će to ona napraviti u ovom našem današnjem testiranju. Malo ćemo da je provrtimo kroz ultra rampu, da vidimo mi malo kako to sve izgleda. Malo ću se zabavim ovako s autima, neću samo da idem ravno, već malo da vidimo tu škripu guma, te brzine koje prave kola i tako to, malo da ga bacimo na neki drift, ovo ono. Evo sada busta se Zastava milicije, iskočila je i Los Santos sada dočekuje ovu mašinu. Vidit ćemo šta će biti. Vedar divan dan u Los Santosu, Zastava milicije izgleda, upada u dvorište, to je dobro, vrlo dobro po nju. Spasila se Zastava milicije, uspjela je da se izvuče, ovo je sjajno ispalo na kraju po nju i ona je ovaj test položila, ovo je definitivno za nju prolazak, tako da odlična priča na kraju, lijepo smo se zabavili. Nismo na cesti pa da mogu malo još da je testiram na gradskoj vožnji, ali evo malo vuda da se izdriftamo i dobri smo. Fino, zadovoljan sam, lijepo je odradila svoj posao i eto, šanse da ona eksplodira više nisu moguće i spasila je svoju ekipu automobila. Znači idemo dalje, ićemo sa jugom da vidimo šta će to on da nam pruži danas i kako će se to on pokazati. Idemo sa 6 komada jugoslovenskih, pa onda idemo sa autima koja se sada voze na našim cestama. Ajde da vidimo dalje. I evo, kao što možete i da vidite, sljedeći je Jugo. Jugo je spreman da nastavi pobjednički niz ove strane koja je za sada vrlo dobra i koja je dominirala. Pa ajde da vidimo da li će uspjeti da Jugo izdominira. Jugo je krenuo, malo ćemo i njega da zabacimo, da vidimo malo kako to izgleda sve. Opa, vrti ga za 360. Istimo sam se malo sa Jugićem, nema šta, ajde malo probamo ovako nešto. Opala, kako sam ovo izveo, svaka mi čast. Evo Jugića sada, ide pun gas, Jugić, iskočio je Jugić. Iskočio je Jugić, sad ćemo da vidimo da li će da bude Tugić i Coffin Dance. Boga mi, miriše mi na to, vrlo nezgodno, ali kao da će da upadne u drvo, možda ga to i spasi, nije drvo nego krov. Zadnji di... Jel moguće ovo ljudi da je Jugo ovo preživio, vrate mili, šta je ovo? Vidite šta mu se desilo sa krovom pozadi, znači ovo je spektakl. Pola Jugića nema pozadi, sabio se da je imao pozadi putnike, ostali bi, kisla bi im glava, znači pogledajte kako se Jugić spljoštio pozadi, ovo je spektakl. Bam, pravo smarta. Pravo smarta, bratara se naljutila žestoko. Proleće mi avion. Uglavnom to je to. Opa, upodamo kod radnika ođe, istraumirali su se. Ovaj hoće da se tuče, brate. Gdje ćeš na Jugića, sine? Šta je sad? Hoćeš na Jugića, jel? Evo ti Jugića. Eto, Jugić mu je presudio. I idemo na treći automobil. Da vidimo šta će to da pokaže Golf Kids. I evo nas i sa trećim automobilom u današnjoj akciji. Kao što vidite, Golf jedinica. Vidit ćemo šta će to onda prikaže i šta nas to čeka sa njim. Ovo su neke jake felne na njemu. Ja ne znam šta je ovo, 18-ice neke. Golfara se malo poigrava ovdje, opa, ali sam ga izvrtio, vraću. Ide Golfić punom snagom i silinom. GTI je zakon, idemo. Opala, iskočio. Iskočio je Golf. Da li ćemo da gledamo prvu eksploziju danas ili nećemo, to ćemo tek da saznamo uskoro, a evo vidite i sami šta se ovdje dešava. Golf ni malo jednostavan pad, ne sviđa mi se. Au, u komade, Coffin Dance Golfara puca ovdje kao što vidite i vidit ćemo, počele su prve komplikacije. Ajde da vidimo šta će to da pokaže Opel Kadet. I ljudi, kao što vidite, pred nama je Opel Kadet, vidjet ćemo šta će to on da nam pokaže i šta će da uradi prilikom ovog spusta. Odmah na startu ode hauba, problemi sa Kadetom na početku samom, ajde vidimo do kraja šta će da se dogodi. Ovo je karavan, ne bi se mnogo s njim uhvatio ovu da, opa, kakva rotirajuća zvijer. Ide Kadet kao zmaj, da vidimo šta će biti na kraju. Danas već četvrti učesnik, ako se ne varam. Evo i Kadeta, ispalio se kao raketa i kako nekako nemaju sreće ova kola. Evo, mada on se sada dosta dobro vrti, možda se i izvuče čak. Ide na točkove, to je dobro za njega, ide na točkove, zadnji kraj je blizu da se izvuče. Koliko sreće sada je imao Kadet, ovo je stvarno bila sreća, iskreno. Nekako se nabio na točak, to je ono što ga je izvuklo ovdje u čitavoj priči, ništa drugo ga ne bi izvuklo. Samo ga je spasilo što se nabio na točak, ništa više. Evo, pogledajte ovo. Ovo je doslovno sada pucanje u njegov rezervoar. Sad ćemo da vidimo kad će se zapaliti, davno bi trebao da je eksplodirao. Uglavnom, znate da vas ne varam, ne bi vam Igi namještao nikad. Jednostavno neki modovi su napravljeni tako dobro da da se dobro drže, ali znam da može da eksplodira, znači jer znam da nije namještaljka, nikad ne namještam, jednostavno neki su jači, neki slabiji, galjit ćemo ga naprijed, u motor direktno. Napravili su oni da može da eksplodira, samo duže mu izgleda treba. Evo ga, zapalio se već. Konačno se zapalio Kadet, nego čisto eto da vam pokažem, da znate da nije preživio, da ne može da pukne, može da pukne, samo je pitanje kako padne auto i to je to. Tako da ono nije, ne štiti nijedna kola, jednostavno sve je stvar sreće, neki auto ima više, neki manje. Širi se požaram, idemo dalje, idemo u akciju, čeka nas Renault četvorka, hajde da vidimo njega šta će on da uradi. I evo nas ljudi i u jednom još prepoznatljivijem automobilu bivše Juge, Renault četvorka, hajde da vidimo šta će to onda nam pokaže. Jedno čekam da pređem posle i na nove, malo da vidimo i Passate i te mašine. Ok, što se tiče danas do sada učesnika u ovoj akciji, samo je jedan koliko se ja sjećam eksplodirao i to je bio automobil. Ko nam je pukao, ono Golf GTI, da Golf GTI je pukao. Ovo sam ja zapalio ovog Kadeta. On nije sam eksplodirao, to se ne računa. A evo nam i Renault četvorka. Pada četvorka fino, dosta lijepo, čini mi se kao da ide stranački direktno na eksploziju, ali nikad se to ne zna. Malo točkovi mogu da odigraju ulogu i da spase auto i to se i desilo. Točkovi su zapravo izašli i obično kad auto padne na točkove, tad se izvuče i spasi. To je bilo slučaj sa Renault četvorkom i on je uspio se izvući iz ove čitave priče, evo vidite ga kako izgleda unutra, znači bukvalno identično, nego malo imam naočare pa se slabije vidi. Uglavnom, evo, vidjeli ste šta se dogodilo tačno i kako je uspio Renault četvorka da donese još jedan pobjedonosni možda bod svojoj ekipi starih jugoslovenskih automobila. Za kraj, kao posljednji, idemo na Fiata da vidimo šta će to onda uraditi. Fiat 1300, znate dobro ovaj automobil, vrlo rado i često viđen po ulicama gradova bivše Jugoslavije, pa evo ga, sada i ovdje kod nas, na testiranju, ja mislim prvi put, ne znam da li sam ga već kad vozao koristio, ali evo i on je došao na red da se istestira i da se malo provoza u GTA 5-ici. Naravno, tu je dosta vozila bilo koje su se vozili, ovo sam izvukao neka zastupljenija vozila, bilo ih je više naravno, da ne zaboravimo, morali bismo se dotaći tu i Mercedesa, tu je bila Fića nezaboravna, tu je bilo svašta nešto, tako da ono nisam ih zaboravio, već jednostavno, evo sad smo trenutno ovako, pa ćemo neku seriju drugu napraviti gdje će biti Fića i Warburg i Mercedes neki i tako to. Uglavnom evo. Dosta sreće, realno, ne znam šta bih rekao, pokidali su stari auti, imali su dosta sreće u ovoj čitavoj priči. Damage su im krajnje realistični, sviđa mi se sve, evo jedna saobraćajka. Ovi radnici hoće da se biju, ovo će biti vesela žurka. Ovo će biti vesela žurka, ovo će biti vesela žurka. Ovdje je krenula akcija, živa, otpadoš ovom naočare, bratu. Otresao sam i ko šljivu ranku, znači gotovi su, završili su svoju karijeru, meni stiže policija, a ja se selim polako na ultra rampu gdje ću dočekati Passata B8, da vidimo šta će Passat da napravi, da li će on da pokida ili da napravi neko ludilo, šta nas to sve tačno čeka, to ćemo da saznamo tek uskoro, pošto sada baš idemo u akciju gore, ajde vidimo, bam! I evo za sve ljubitelje Passata jedna fina mašina, da se lijepo provozamo zajedno i podružimo pa da vidimo šta nas to čeka i kako će ovaj automobil da se pokaže. Da li će da donese neki spektakl i da svoju ekipu održi u priči, vi glasajte posle koji je za vas bio bolji, da li stari ili noviji automobili, evo ide Passat. Otvorio je akciju i da vidimo šta nas to čeka sa njim. Šta će nam se to sve izdogađati? Leti Passat žestoko i skočio je i sada već pratimo njegov pad. Vidjet ćemo šta će to onda nam donese. Izgleda kao da ide u Maze banku, ali će izgleda ipak upasti u njeno dvorište. I to zadnjim krajem, to je dobro po njega. zadnji točkovi, nakucavanje ovdje. Nakucavanje u dvorište Mejza. Možemo reći dosta sreće za Passat, ako je upao ovdje gdje ne može da izađe više odavde, ovdje je završio. Upao je ovaj krug i to mu je to, nemamo odavde mrdanja. Pješi da izlazim, jer se nisam zapalio ovdje. Idemo dalje, idemo na sljedećeg kandidata, prvi je odlično prošao, šta će uraditi sljedeći to ćemo tek da vidimo. Ja sam se malo okupao, a mi se selimo gore, ja mislim da je BMW sljedeći, tako da ide akcija. Da, sljedeći je upravo BMW, kao što vidite, serije 5 F90. Ne znam koje je tačno godište, ali jako lijepo izgleda. Prelijep je unutra. Izvinite zbog ove malo slike drugačije, to je zbog naočara koje nosi, kao što vidite unutrašnjost je grmilica u ovom BMW-u, predobro je to i evo ga izlijetanje, izletio je već. Izletio je već i to nekom nenormalnom brzinom, vinuo se u visine BMW. Ovo je baš daleko, baš se ispalio ono kao raketa, gledajte gdje se nalazi, čekaj da vam malo to pokažem iz ovog ugla, gledajte gdje on ode. Ovo još nismo imali brate. Ovo je strašno, ovo još nismo imali. Gdje je ovo završio? Krov. Krov ga je spasio. Gađao je u drvo, čini mi se, ili u ogradu sa krovom. I krov je bio taj koji ga je spasio, glava mu je izvirila bukvalno sada. Ne znam ni gdje je pao, ovo je lokacija na kojoj još nisam bio. Viri mu glava iz auta, bukvalno, gledajte ovo. Vozi krovom. Vidite brata, ali održao se odlično, nije mu u lošem stanju mašina. BMW je riknuo na krov, ali evo i vam mu iskočio točak, ali on je i dalje potpuno stabilan za vožnju, gledajte ga. Opa. Šta sam sad napravio, sunce ti poljubi kako pokosik ovo dvoje na travi. Au majko mila. Izašao u suprotnu traku. Fića. Evo je Fića, učestvovala je u saobraćajci, evo, niste je vidjeli gore u akciji, nisam je ubacio, ali evo je učestvovala sad u saobraćajci, pa ste je vidjeli. Kako je rastukao BMW, majko mila. Ništa od nje nije ostalo. Evo sada kao treći učesnik Porsche Macan, ajde da vidimo njega malo. Ajde da vidimo malo njega, odlučio sam se malo njega sada da ubacim se i on malo provoza, pa da vidimo šta nas to čeka, kako će to proći. Porsche mašina, gazi, grabi kroz ove boostove i on se opasno uda, trza, vrti, žestok je, pravi zmaj. Opa, evo ga iskakanje. Izletio je tako lijepo, izgleda kao da nema šanse da se ovdje nešto dogodi. Ja mislim da je samo Golf Kadet eksplodirao kod starih auta. Opa, ograda je malo tu radila svoj dio priče, ali u suštini Porsche je skoro pa netaknut. Izuzetno je lijepo prošao, vidite i sami, što se tiče njegove unutrašnjosti predivno. Nego imam cvike pa se malo slabije vidi možda. Kao neki stari film, Robert De Niro, taksista. Opa. Opasno. Evo vidite sami kako izgleda unutrašnjost Porschea. A vidjeli ste jednu saobraćajku. A sada, dame i gospodo, selimo se na ultraramp. Ja mislim da ću da provozam jednog Ferrarija ipak sada. Ljudi, evo nas i na sljedećem automobilu, odlučio sam se da ne budu ipak dva BMW-a, već sam ubacio Ferrarija. Pa da vidimo kako će to Rari da se ponaša i šta nas to čeka. Vidite i sami kako to on izgleda i vidit ćemo da li će to biti bolji Ferrari od možda Renault 4. Hajde da vidimo šta će da se dogodi. Renault 4 se zapravo sjajno držao. Ovdje je jedan totalni obrt Ferrarija. Evo sada pun gas kroz ultra rampu i iskakanje. Bam! Ajde da vidimo. žestok pad ovdje, ali čisto onako lagan, rutinski. Mislim da će da zakači ogradu prednjim krajem, možda i neće. Ne, uletio je, ali ništa, to nije specijalno strašno. Ferrari je osvetlao obraz ovdje i sada nam ostaju, ako se ne varam, Mercedes-Brabus. Brabus nam ostaje i ostaje nam Amarok, njega sam ubacio, neki on se takmiči, da eto malo provozamo i te dvije vrste vozila. Pa da vidimo, do sada bez eksplozija za moderna kola. Možda će pokvariti Brabus i ovaj, kako se zove, Amarok nešto, vidjet ću. Wow! Ode policija, nekog juri, dobro je da nije mene. A ja odu gore, da vidimo. E pa gospodo moja, vrijeme je da provozamo malo Brabusa. Ajde da vidimo kako će se to snaći ova zvjerka u ulozi. I da li će uspjeti da napravi nešto zanimljivo. Krenuo je Brabus, jak je gabaritan, strašan auto. Da li će uspjeti da preživi ili će baš on eksplodirati prvi među modernim autima, to ćemo tek da vidimo. Zato nije neka specijalna brzina niz ultra rampu, dosta je onako lagan da kažemo. Htio sam da ubacim Rovera Velara, ali ajde reko nek ide Brabus malo da vidimo njega, pa ćemo vidjeti šta će da napravi. A sljedeći put ako budete željeli možemo drugi red auta jugoslovenskih, napišite i red ovih modernijih. Ide na zadnji kraj i evo vidjeli ste šta se njemu desilo. Ajde dobro, pošto sam pucao kadeta, a evo i ovaj je preživio, ajde da ispucamo i njega, evo ovdje ću ga neđe parkirati u grad. Evo baš ćemo ga ovdje ispucati da vidite da nije namještaljka. Sad će brat da vam pokaže kako eksplodira Brabus. Ode Brabus u komade sitne, sitnicate. Eto, riknuo je Brabus, za sada se drže moderni odlično, jedino može da im pokvari priču auto koje dolazi, a to je Amarok, ide za kraj, hajde da vidimo njega na ultra rampi. I ljudi, evo i nama Amaroka za kraj, hajde da vidimo šta će se to sa njim dogoditi i kako ćemo zaključiti ovo naše današnje takmičenje. Ko će to za vas biti bolji, ko vam se bolje činio tokom ovih testova i šta vam se više sviđa, da li vam se više sviđaju stara jugoslovenska auta ili ova nova modernija sa današnjih puteva koja se voze i koja su zastupljena, koja voze čak i neki poznati, pogotovo evo ovdje među ovim autima ima upravo tih youtuberskih i slično. Ajde da vidimo šta će se dogoditi sa Amarokom. Cap, iskočio je, e sada je biti ili ne biti. Auto možda i odluke koje će da odluči pitanje današnjih pobjednika. Čini mi se da lijepo pada, ne vjerujem da će da eksplodira, ne čini se tako. I neće. Neće eksplodirati Amarok, a mogo je. Zašto kažem mogo je? Zato što ništa nije namješteno. I zato što znam da može da eksplodira. Žao mi je što se to nije dogodilo jer bi bilo možda potpuno izjednačeno, ali svakako su se stara kola borila žestoko i odradila jedan sjajan dobar posao. Sad ćemo da zapalimo Amaroka, da dokažemo onima koji govore da ne može da se zapali, da je Igi namjestio, da je ovo zapravo jedan potpuno uništiv auto. Evo kao što vidite i sami gospodo, Amarok gori u plamenu, a Igi završava video. Ostavite like, sabajte se na kanal, podržite brata ako vam se dopada moj rad. Podržite tako što ćete da ostavite koji like, koji subscribe i da na taj način pogurate moj rad na YouTube-u. I to bi vam bilo to za ovaj video. Veliki pozdrav imate od Igi Broa, samo jako do sljedećeg gledanja i druženja. Ostajte mi pozitivni i ljubi vas brat sve, samo jako. Igrajte igrice i uživajte u životu, učite školu i budite dobri. Voli vas brat, samo jako, pozdrav za sve, mlađe i starije.